Današnje roditelje obično muče dvije stvari. Prva je do koje granice ne biti popustljiv prema djetetu, a druga je kako biti dosljedan u tome. Neki roditelji su kao djeca imali dosta ograničenja od svojih roditelja. Zbog toga nose gorak okus u ustima te su odlučili svojoj djeci dati slobodu kada su u pitanju granice. Tako i rade, no naišli su na problem. Rađena su istraživanja na temu postavljanja granica i ona su pokazala sljedeće. Naime, testirali su dvije skupine djece u vrtiću. Jednoj skupini djece su rekli da se u vrtiću mogu igrati i kretati gdje god žele, da imaju slobodu koju god žele jer je sve u vrtiću njihovo. Drugoj skupini djece su pokazali granice prošavši s njima svaki dijelić vrtića i konkretno im objašnjavajući što smiju, a što ne smiju, dokle smiju, a gdje ne, koliko smiju i slično. Djeca koju je data sloboda kretanja su se zadržavale pored odgajateljice i nisu se željela udaljavati od njih. Djeca iz druge skupine su se bezbrižno igrala znajući što smiju, a što ne. Istraživanje nam je pokazalo i ukazalo da djeca nemaju razvijen osjećaj slobode, te da oni postavljaju granice doživljaja kao svojevrsnu sigurnost koja im je neophodna i važna. U suprotnom, ako im se ne postave granice, osjećaju nesigurnost i drže se onog što im koliko toliko pruža sigurnost. Mislim da su danas roditelji često zbunjeni zapravo odgojem, izloženi su raznim utjecajima, raznim savjetima i više i sami ne znaju koji savjet poslušati i u kojem smjeru krenuti. I nažalost vrlo često miješaju pravo djece na odgoj bez batina na pravo djece na odgoj bez granica. Djeca imaju pravo na odgoj bez batina, ali imaju pravo i na odgoj uz postavljanje granica. Ali roditeljima vrlo često kažemo nemojte tući svoju djecu, ali im ne ponudimo što umjesto toga. Ako spadate u kategoriju roditelja koji su odlučili da svojoj djeci neće braniti baš ništa i da će dati slobodu, dobro je da znate da dijete ne zna što će sa slobodom ako mu prije toga ne ograničite slobodu i razvijete osjećaj do koje granice smije. Tek tada će kroz odrastanje tražiti da se granice pomiču, učenje mora ići postepeno, a ako ih vi kao roditelji obasipate hrpom slobode, oni ne znaju šta bi s time i to kod njih izaziva strah i nesigurnost. Najbolji interes djeteta je zapravo odgoj, ako govorimo u smislu odgoja, odgoj da dobije granice, da dobije smjernice, ali da bude to rađeno na način da i dignitet roditelja i dignitet djeteta ostane sačuvan. Sigurno najbolji interes djeteta nije da budemo prema njemu nasilni, pa makar mi misli da jedna pljuska nije nasilje, a ako pokušate zamisliti koliko je dijete manje od nas, i kako zapravo gleda u nas roditelji, u nas odrasle, onda možemo uvijek shvatiti da je i jedna pljuska nasilje. Naravno, to nije zlostavljanje, ali gdje ćemo postaviti granicu između nasilja i zlostavljanja? Je li to 3 šamara ili 5 udaraca po guzi ili je 7? Sve je nasilje. Istraživanja na temu ljudskog ponašanja su pokazala kako različiti stilovi odgajanja utječu na dijete. Postoje 4 osnovna stila roditelja i njihovog odgoja djeteta. To su autoritarni, autoritativni, popustljivi i zanemarujući stil roditeljstva. Autoritarni roditelj će postavljati velike zahtjeve djetetu, no neće pružati dovoljno topline i ljubavi. Takav roditelj je strog i hladan, a disciplinu održava kaznama i zabranama. Ponašanje djeteta takvog roditelja je nezadovoljstvo, čudljivost, povučenost i sklonost ka ovisnostima. Autoritativni roditelj postavlja granice i uspostavlja disciplinu uz ljubav. Brine o osjećajima djece i pita dijete za mišljenje. Dijete ovakvih roditelja je samopouzdano i sigurno u sebe, postiže bolji uspjeh i lakše se prilagođava. Popustljivi roditelji daju djeci slobodu i ne postavljaju nadzor i ograničenja. Ohrabruju djecu, no nemaju strukturu i red u odgoju. Takva djeca nemaju osjećaj odgovornosti, nesigurna su, agresivna, ako ne dobiju ono što žele i reagiraju nezrelo.
Zanemarujući roditelj je ravnodušan i ne samo da ne postavlja granice i daje slobodu, nego ni ne pokazuje ljubav ni brigu za dijete. Samim time ne zadovoljava osnovnu djetetovu potrebu za sigurnošću. Takvi roditelji se bave sami sa sobom. Njihova djeca su različitog promjenjivog raspoloženja, bez kontrole u svom ponašanju i poprilično privučena sredstvima ovisnosti. Kod problema koje djeca imaju u školi kad su u pitanju učenje i nekako želja roditelja da provode puno vremena učeći, da postižu dobre rezultate, a oni to ne uspijevaju. Često je uključena i škola na način da se žale, da negoduju, da to nije dovoljno dobro. Oni roditelji ne vide ono što bi željeli za svoje najbliže. Ono što se u praksi zapravo dešava je da nekako djeca trebaju vrijeme sa roditeljima, nekako učenje po modelu je najsnažnije učenje i radit će onako kako se zapravo njihovi roditelji s njima budu ponašali. Tako da najčešće rješenja jesu da roditelji budu više sa svojom djecom, da osluškuju njihove potrebe i da im zapravo primjerom pokažu kako i šta trebaju učiniti. Nekako je, rekla bih, snažna ova rečenica jedne od kolegica, da je zapravo autoritet djeci, najveći autoritet djeci, zadovoljan roditelj. Tako da, ako zaista roditelji žive ono što traže od djece, to i funkcionira. Dijete od rođenja voli istraživati i ispipavati šta je sa onu stranu granica, ako granice postoje. Ako ih nema, neće moći ni istraživati krajnosti. Ono što je najvažnije u postavljanju granica je sigurnost djeteta prije svega. Sigurnost je djetetu jednaka ljubavi. Poručit ćete mu da ga volite ako mu s poštovanjem pokažete da vam je stalo za njegovu sigurnost. Niko se nije rodio da zna sve. Kroz život učimo na svojem ili na tuđem iskustvu. Da biste bili dobar roditelj svom djetetu, također je potrebno iskustvo. Odlično je ako iskustvo spojite s edukacijom i znanjem, jer će učenje ići brže i biti efikasnije.